Blizu 5000 Širokobriježana jutros se iz središta grada uputilo prema zgradi županijske vlade. Glavna poruka okupljenih je obrana dostojanstva Širokog Brijega. Među okupljenima je bio i općinski načelnik. Razlog za ovo okupljanje je, čini mi se, jučerašnje medijsko linčovanje Širokog Brijega kao nekakvih ljudi. Očito neko ima u ruci mogućnosti da to uradi, mi nemamo načina, evo možda i ovo prilika da kažemo, previše se ušlo u olako nekakve kvalifikacije u ovom događaju. Okupljeni su pjevali navijačke pjesme Širokog Brijega te zahtijevali od županijskih dužnosnika da im se obrate. Ministar ove županije policije bi trebao dati neku odgovornost i obratiti se ovome narodu, jer posla specijalce u Mostar na utakmicu, a ovo procijeniti kao utakmicu srednjeg rizika. Ja koliko znam da srednji rizik ne postoji, ili postoji rizik ili nema rizika. Znači srednji rizik to nije opravdanje. Gospodin Gašpar bi se trebao obratiti ovom skupu i reći sve svoje greške i mislim da bi moralno bilo da se ponudi ostavka, ako ništa moralno. A sve ovo ne znam čemu vodi, po mom mišljenju ovdje nema ni sporta ni ničega i još jednom ponavljam, samo ime horde zla dovoljno govori. Oni koji na ovakav način dolaze na sportska nadmetanja i gone roditelje i dicu, ja mislim da njima više ne bi trebalo biti mjesta u sportu i nek se oni zadrže u svojim okruženjima, a da na tuđe terene ne dolaze. Prosvjednici su zvižduljcima dočekali predsjednika županijske vlade, što se sinoć sastao s potpredsjednikom Federacije BiH Mirsadom Kebom i predstavnikom navijača Sarajeva, koji su došli, kako ističu, s namjerom da oslobode uhićene izgrednike. Upravo smo mi ovdje kao županijska vlada na čelu sa policijskom upravom i Ministarstvom unutarnjih poslova poduzeli sve moguće mjere da se ovdje dokaže prava istina. Prosvjednici su se primirili kad je Jurišić primio njihovo izaslanstvo i razgovori iza zatvorenih vrata još traju.